Sigurno ima, imamo i treće konačno člana uprave, dalje zovko, no s obzirom da model upravljanja je dalje isti, mogu li smo onda uopće očekivati prave promjene? Predsjednik vlade je najavio da uz promjene kadrovske da treba raspravljati o novom modelu upravljanja i očekujem da će se nastaviti dijalog s mađarskom stranom. Je li samo to što sadašnji članovi Uprave Ine nisu sami više? Pa o tome sam govorio i kazao sam baš sa ovoga mjesta da smatram da nakon što je otišao gospodin Fašimon da svi članovi uprave trebaju podnijeti ostavku, pa tako i hrvatski članovi. Je li to sramota? Pa sad ocjenjujte sami, je li nešto sramota ili nije. Rekao sam što sam smatrao primjerenim i smatrao sam da tako treba biti.